Немoj pitati, to je zabranjeno znati, koji kraj života za mene, koji za tebe, Bogovi će dati, o Levkonoju, i ne iskušavай vavilonske ti brojeve, koliko je bolje prihvatiti sve što će se dogoditi, hoće li nam Jupiter mnogo zima još dati, ili ovo je posljednja zima koja sada razbije Tiransko more na stjenama od pumice, budi mudra, pročišćavaj vino i skrati dugu nadu do kratkog vremena, dok govorimo, zlonamjerno vrijeme bježe, uhvati dan, što je manje moguće, vjeruj naivno u budućnost. Koliko iznenađujuće je da su riječi Carpe diem, koje su stoljećima koristile kao izraz veselog optimizma, potječu iz pjesme koja zvuči tako ozbiljno, čak i tragično. Ova pjesma je napisana prije 2040 godina, kada je Horacio imao 42 godine. Nije bio posljednja zima njegova života, Jupiter mu je dao još 15 godina, ali je doista umro točno na pragu zime, 5. dana prije kalende prosinca godine 746 od osnutka Rima, ili kako danas kažemo, 27. studenog 8. godine prije Krista. A kad kažem riječi prije Krista, onda zamislim koliko bi bio začuđen Horacije kada je pisao ovu pjesmu i razmišljao o budućnosti, ako bismo mu rekli da se najveće promjene u carstvu i svijetu, uključujući i promjenu načina na koji ljudi broje godine njegova života, ne bi dogodile zbog njegovih moćnih prijatelja u Rimu, poput cara Augusta, već zbog djevojčice koja sada ima samo nekoliko godina, se zove Marijam i živi u udaljenoj pokrajini Rimskog carstva pod nazivom Galileja. Kad čitam ovu pjesmu na latinskom, uvijek sam zadivljen da vidimo ove riječi baš kao što milijuni ljudi ih čitaju tisućama godina. Rimski carevi i ljudi koji su napisali Novi Zavjet, za koje je već bila poznata stara pjesma, i veliki pisci koji su stvorili književnost koja je postala kamen temeljac istih jezika na koji sam ponovno preveo ovu pjesmu. Ne znamo je li ima Leukonoje ime stvarne žene, na grčkom znači bijeli ili čisti gdje leuko znači bijelo ili čisto, kao u riječima leukociti, bijele stanice ili leukemije, bijela krv. I nus znači kao u riječima noosfere, kognitivni ili gnostici. I ovo ime savršeno odgovara savjetima da bismo trebali očistiti naše umove od nevolja i briga, kao da filtriramo sedimente zvina i da uživamo svaki dan kao što je, jer nikada ne znamo što će donijeti budućnost. Tune quasi ris, scirene fas, quem mihi quem tibi, finem dide derint, leuconoe, nec Babylonios, temptaris numeros, ut melius, quid quiderit pati, seu plures hiemes, seu tribuit, Jupiter ultimam, quenunc oppositis, debilitat, pumicibus mare, turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, et ascarpe diem, quam minimum credula postero.